pozdrav svima. Prvo bih htjela zahvaliti što smo uopće dobili prigodu da osvojimo prvu nagradu koja nosi ime takvog velikog čovjeka, gospodina Premužaka. Evo, hvala vam od srca na tome. Naša zaklada je osnovana na spomen naše Petre koja je tragično preminula 26.6.2021. godine na pješačkom prelazu. To je poanta. Na pješačkom prijelazu gdje bi trebali kao sudionici u prometu biti svi nekako najsigurniji. Ja bih se zahvalila prvo roditeljima Petre koji su nam ukazali povjerenje da pronosimo Petrino ime s ciljem da svakog pojedinca upoznamo sa našom Petrom i da znate da je jako, jako puno Petri na cesti na koje trebamo paziti. Nije nikakva cilj nikoga optuživati, ne daj Bože, za neka djela koja nisu počinjena, nego isključivo da putem empatije, prvenstveno kod mladih vozača koji i jesu uzročnici najvećeg broja prometnih nesreća sa smrtnim posljedicama, jednostavno evociramo tu empatiju za svakog sudionika u prometu i da na taj način jednostavno pokušamo probuditi društvo na nekakav najljepši način, a to je isključivo upoznajući Petru, da oni upoznaju kako je prekrasna bila mlada djevojka, puna svojih snova i puna svojih nekakvih želja koje su nažalost ostale neostvarene. Naša zaklada je jako mlada, 1 i 3-4 mjeseca, no međutim jako puno ljudi unutra uključeno u taj rad, teško mi ih je sve nabrojiti. Možete popratiti na našoj web stranici, Facebooku, Instagramu, ali moram zahvaliti eminentnim hrvatskim umjetnicima koje je kupila naša Đorđa Palić od Vane Tonija Cetinsko koji su snimili ovu prekrasnu pjesmu. Želim zahvaliti autorima glazbe, Igoru Ivanoviću, Marku Vojvodiću i Đorđi Palić koji su također dali stvarno sve od sebe i u jako kratkom roku napisali prekrasnu pjesmu koju nadam se da ćete poslušati. Marku Zeljkoviću iz All in One produkcije koji nam je snimio spot, vidjet ćete, više liči na jedan prekrasan dokumentarac. I naravno svim svojim djelatnicima svoje tvrtke koji su jako, jako puno dali snage, energije, svog slobodnog vremena da se sve to organizira. I još bi samo iskoristila priliku da zahvalim moje Mariji koja je uvijek tu za sve što trebam. Eto, hvala vam od srca.